Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Karlovac se u svibnju vraća u daleku prošlost putem jedne znane manifestacije o kojoj nam danas govori Nela Zovko. Lijepi pozdrav, Nela, prije svega. Lijepi pozdrav gledaocima. Evo, TV4 Rijeke. Da, TV4 Rijeke, i lijepi pozdrav vama u studiju. Hvala vam i prije svega puno hvala na dolasku. Malo pomalo nenadanom, sajam vlastelinstva naime ne događa se sutra, prek sutra, nego negdje u drugoj polovici svibnja. U drugoj polovici svibnja, dakle 11. svibnja počinje sajam vlastelinstva Dubovac sa radionicama za djecu predškolske i školske dobi. Možda, neka, možda riječ više o samom, ajmo reći, ovogodišnjem sajmu, da li će biti, odmah u startu objasnimo, donekle drugačiji ili se radi na bazi starih sajmova? Radi se na bazi starih sajmova, no međutim uvijek nadograđujemo nešto novo. Ipak mora ipak biti tako. Nadograđujemo nešto novo. Tako recimo u radionicama imamo novu radionicu, POI radionicu, to je. Mm-hmm. Dakle, to su loptice koje se vrte u zraku, to je jako dobro za koordinaciju ruku. To je jedna motoriku, naša nova uopćem. Djevojka, jedna naša Karlovčanka, zna vrtiti vatru, marame, loptice, i onda je sama izradila za svoju radionicu od čarapa i dole na kraju su loptice i ona će to ponuditi djeci za radionicu. Vrlo zgodna radionica. Mislim da je to samo jedna od radionica, no objasnimo povratak u prošlost u samom uvodu emisije. Na neki način, mnogi su, kad kažu, postoje sajmovi u svijetu, međutim, mi osim samog sajma imamo stvarno i predivnu okolinu sajma. Logično. Da. Imamo najljepšu kulisu od svih tih manifestacija. Prirodnu. Prirodnu, najljepšu kulisu. Osim što je stari grad kulturna baština, i onaj humak na kojem je stari grad je također kulturna baština. Dakle, mi imamo najljepšu kulisu od većine manifestacija. Da, jer u stvari, osim sajma vlastelinstva, primijetili smo na Dubovcu i događaj kao Etno Jazz Festival, koji u stvari, svi ti događaji sami po sebi nekako imaju za logičnu posljedicu takav jedan prostor. Na neki način, Dubovac je ipak jedno toliko veliko bogatstvo Karlovčana da vjerojatno to neki ne mogu ni pojmiti. Da, kad čovjek dođe u dvorac, u taj dvorac Dubovac, osjeća jedan duboki mir i spokoj. Da, neki to uspoređuju, Nela, zato sam pitao, neki to uspoređuju sa crkvom, sa crkvenim onim duhovnim mirom kad se uđe u taj prostor. Da, upravo tako. Osjeti se ta, ja bih rekla, to magia naturalis. Sve je sa svim povezano. Znači da mi u stvari osjećamo duh tog vremena. Apsorbiramo tu energiju. Konačno je to neko objasnio krajnje jednostavno i to mi je jako drago. No, u ovoj godini Kaštel Dubovac u svojoj veličanstvenoj ljepoti, to sam iščitao sa stranice Facebook, a postoji, znači, evo i Facebook stranica sajma vlastelinstva, čeka Karlovčane i goste sajma iz daljih krajeva. Turistički atraktivan sadržaj i turistička zajednica grada Karlovca se nadopunjuju ili ima mjesta napretku za još, ajmo reći, bogatiju ponudu? Da li ste zadovoljni suradnjom sa turističkom? Da, zadovoljni smo sa suradnjom s turističkom zajednicom, zadovoljni smo sa suradnjom s gradom Karlovcem. Dakle, stvar je sad samo još da se natječaj ima, da se aplicira na još natječaja, da se pribavi još financijskih sredstava da bi sajam bio još bogatiji. O tome se radi. Ona su potrebna, u tome baš zanima. Koliko je potrebno za jedan takav događaj, iskreno, da se evo, gledajte, za jedan ovaj događaj, ovo što imamo samo tu subotu, 23. Mm-hmm. svibnja, dakle, taj događaj košta 40.000 kuna. Sve da se podmiri. E sad je samo stvar, recimo, natječaja, mi bi aplicirali na više natječaja, nego su, ti natječaji su u nezgodno vrijeme. Mm-hmm. Recimo, Karlovačka županija je objavila natječaj sada u 4. mjesecu za sufinanciranje turističkih projekata. Dobro. Taj natječaj se zatvara prije nego što je naš natječaj, dakle, ne možemo aplicirati, jer se taj natječaj zatvara, naš je projekt
prije gotov nego što se taj natječaj zatvara. Da. A on je samo taj natječaj za ovu godinu, ne možemo aplicirati za iduću godinu. Vaš savjet onima koji su odgovorni pa, za tako nešto? Pa recimo, meni bi bilo i ostalim udrugama i svima koji se time bave, da se takvi natječaji objavljuju u prethodnoj godini. Dakle, natječaj za sufinanciranje turističkih manifestacija, da za 2016. apliciram u 2015. Mm-hmm. Na taj natječaj. Dakle, jer moram već ranije planirati ovoga, onda bi znala i rezultate natječaja, onda bi mogla kvalitetno sastaviti program sa te manifestacije. Upravo tako. Prvi dio emisije je već gotov, a puno toga smo rekli. Kratka glazbena pauza. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Da, Nela, možemo u drugom dijelu emisije nastaviti ono što smo, kako smo i završili prvi dio emisije. Naime, mislim da se tu radi o klasičnom jednom gotovo mentalnom sklopu svih nas i koji na neki način podržavamo tu manifestaciju medijskim putem, pa i oni koji recimo rade nekakve planove za upravo događanja, godišnja. Da, vama bi u stvari trebala dobar vremenski odmak bi trebao da bi se pripremila stvar kako treba. Naravno, ja sam počinjem početkom drugog mjeseca, već i u prvom, ali početkom drugog mjeseca intenzivno pripremat. Ja sad mogu reći, mada sajam faktički nije ni počeo, ali za mene je 70% sajma gotovo. To je nevjerojatan podatak, jer u biti tada dolazimo na neki način i neozbiljni pred konačnog korisnika, pred Karlovčane, pred naše goste koji će doći na Staru Gradinu i na Stari Grad Dubovac i jednostavno na neki način sve ih iznenađuje, sve je to prebrzo, a u biti ne mora biti tako brzo, možemo se svi pripremiti, ima vremena za to. Da, eto. No, u svakom slučaju, rekli smo, i podrška grada i turističke zajednice naravno stoji, no Gradina se iznutra obnovila. Mišljenje gošće o tome? Mi smo jako presretni, sretni što se to obnovilo, što ćemo uživati, ćemo sada u Starom Gradu Dubovcu i moći ćemo i posjetiteljima dopustiti da malo razgledaju. To me zanimalo. Mnogi misle koji nisu bili, nažalost, još do sada na sajmu, to je samo oko Starog Grada, no sajam se odnosi i na unutrašnjost, interijer Dubovca, Starog Grada, je li tako? Da, mi smo uglavnom projekt održavali u atriju i okolici, mm-hmm. jel? I u jednoj prostoriji, mi smo izvali prostorija dolje desno. Dolje desno, da. Sjajno. Prostorija dolje desno. A gore nismo dozvolili posjetiteljima da obilaze, mada su oni bili jako zainteresirani da malo razgledaju. Ove godine? Ove godine je to obnovljeno i nadam se da ćemo im dati da obiđu tiho, tiho, polako, bez buke. Dobro, da nekog ne probude. Da. Ok. Nela, no ono što me zanima, što ako bude loše vrijeme? Evo imamo interijer, pa ćemo se svi skupiti. Što imate komentar o lošem vremenu ili potencijalnim dugoročnim prognozama? Lošeg vremena neće biti. Može biti samo dobro vrijeme, ja kažem. Otkud ja to uvjerenje? To je uvjerenje, kažem, prvu godinu kad sam radila sajam, 2013. Mm-hmm. Bojala sam se kako će biti vrijeme. Dobila sam loše vrijeme. Dobro. 2014. sam naručila dobro vrijeme. I ono se? Dobila sam dobro vrijeme. 2015. isto naručujem dobro vrijeme. Možda je to rješenje i za naše ukupne živote. Nela jednostavno naruči, ne valja se bojati svega oko nas. Svaka čast, ono, poruka. Da. Sam. Ono na što misliš, to i dobiješ. Pošteno. No, evo, možda završiti ovaj dio o Starom Gradu, samom dvoru. Kakav bi sadržaj na Starom Gradu preporučili? Imamo silne udruge, Nela. Sa druge strane, ugostitelji bi mogli biti ti koji će potegnuti. Kako vi vidite budućnost Starog Grada Dubovca? Pa ja se nadam da će sadržaj na Starom Gradu Dubovcu biti profinjeni sadržaj. Ipak. Odabrani. Odabrani, tako.
Da, kad sam spomenuo, evo, sajam vlastelinstva, Etno Jazz Festival, ne znam koliko znam, prešao iz Bašte Vojne, nekadašnje na Stari Grad, imamo mnoge koncerte, stvarno, u stvari, prostor za mnoge namjene, korisne. Tako je. Naročito kulturne. Mislim da bi Stari Grad trebalo sve više i više promovirati, da se tu trebaju kulturni, najviše kulturni sadržaji, od predstava, koncerata, takve stvari. Žao mi je da se gore, recimo, da bi se gore održavali neki sadržaji koji izazivaju mnogo buke. Zadržimo jedno dostojanstvo toga, naše kulturne baštine. Da, to ne znači da mladi i potencijalna elektronska glazba znači nešto loše, radi se o tome da ponekad ona može biti napadna i za samu građevinu. Da. Ne daj Bože, da, znamo o čemu govorimo. Mislila. Upravo tako. No, činjenica je hram kulture ponad grada Karlovca, to bi bila zanimljiva ideja. Da. Odlično. Evo, pred kraj drugog dijela emisije možda još se dotaknuti 23. svibnja, ljeta gospodnjeg 2015. započinje sajam vlastelinstva. Program se još raspoređuje ili? Sve je gotovo. Sve je gotovo za 11. sajam vlastelinstva Dubovac. 11. u nizu. Od 2005. ide sajam vlastelinstva Dubovac. To sam se htio vratiti povijesti događanja da bi gledali u sutra, bolje sutra. Da, za sve to vrijeme, dakle, on, sajam vlastelinstva Dubovac traje od 11. svibnja do 30. svibnja, da odmah objasnim gledaocima. Raznim danima od 11. do 30. svibnja su radionice za djecu predškolske i školske dobi. Vrstu radionica, vrijeme dolaska trebaju korisnici naručiti. Dakle, mi nismo 24 sata gore. Dobro. Već reagiramo na poziv. To može biti u 6 popodne, u 3 popodne, u 9 ujutro. Dakle, to su organizirane skupine djece koje baš u ovo vrijeme idu na školske izlete. Upravo tako. I navraćaju kod nas, obogaćuju time svoje školske izlete. Navraćaju kod nas na radionice. To su radionice s tematikom renesanse i srednjeg vijeka. Dakle, imamo tu radionicu glagoljice, radionicu nakita, maketarstva, bubnjanja, žongliranja. Ne bih htjela neku od radionica zaboraviti. Uglavnom, danas je, ove godine imamo 13 radionica. 13 radionica. Neke godine 15, 16, 13, tako, otprilike se oko 15 vrsta radionica kreće. Dakle, mogu najaviti se na broj mobitela 095 908 6355, ili na mail nela.zovko5@h-1.hr. Mi ćemo onda dogovoriti i vrstu radionice i dolazak, sve ću im objasniti koliko im treba za koju radionicu vremena, tako da se dalje znaju organizirati. Predivne informacije za kraj drugog dijela emisije, podsjetit ćemo ih se naravno na iste i u trećem dijelu. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Da, organizirani dolasci djece i odraslih iz drugih gradova i mjesta županije u stvari je relativno uspješno uspostavljeno ili ima još i tu mjesta napretku? Uglavnom je uspješno uspostavljeno, najviše nazovu agencije koje nude svoje sadržaje, odnosno svoje turističke pakete škola. Da, jer primijetio sam, naši školarci odlaze i u Trakošćan, odlaze i u, ne znam, Zagreb, negdje. Međutim, sajam vlastelinstva je pravo mjesto za njih da svi dođu u Karlovac, i Karlovčani iz mjesta, iz županije i iz drugih dijelova Hrvatske. No, sama županija, ja vjerujem da su, ili vrtići, možda se i njih dotaknuti. Da, dođu. Oni vrtići dolaze organizirano. Da, dolaze, često dolaze iz Dugarese, vrtići iz Karlovca.
dolaze, oni su mali, onda njima je zgodnije tako jedno kraće putovanje. Dobro, radionice smo rekli da su uvijek atraktivne i brojne, ali me zanima jedan detalj. Bratstvo Svetog Mihovila predstavljat će zanimljive likove. To me zanima, malo ih hajmo predstaviti. Predstavit ću vam zanimljive likove. Kod nas ove godine dolaze u goste vitezovi Kamengradski, ima ih 6. Oni će, dakle, njihov tabor će biti na Proplanku. Uh-huh. Oni će izvesti igrokaz Legenda o Dubovačkom zlatniku. Uh-huh. Taj igrokaz će Historija Viva pripovjedački popratiti. Osim u tom njihovom taboru bit će igraonica i pričaonica. Uh-huh. Za djecu, dakle, djeca će moći učiti scensko mačevanje. Dobit će tuniku vitešku i moći učiti scensko mačevanje, a isto tako gospođa će pričati priče Kovač Lujo. Uh-huh. Zatim, evo, morala sam tu malo i Šalabakterić si napisati. Neka si. Zatim Petar i čudnovata frulica i vitez dobrog srca. Predivno. Da. Zatim ćemo imati i ostale radionice, radionice bubnjenja, zatim radionice filcanja, radionice izrade kruna. Sadržaj će biti sav bogat 23. na Dubovcu, tu će biti naši bubnjari, bit će naše gombarice, krvnici, vještice, bit će na večer koncert Laudeate, zbor renesansni, zatim bit će Aureus Unicornis, to je poznata osoba koja ima tu vještinu igranja sa vatrom. Mm-hmm. Dakle, vatreni show. I... Ma neće nam zamjeriti tak slučajno koga preskočimo, no ono što je važno poslati poruku toliko prije sajma vlastelinstva, on nije namijenjen samo djeci, on je namijenjen i odraslima. To da u ovoj emisiji objasnimo. Dakle, gore će moći, ugostiteljska ponuda će biti obavezno, moći će se posjetitelji odmoriti, moći će, bit će i vrtuljak za djecu, nadam se da će doći i poni konjići, obećani su mi. Mhm. Dakle, ti sadržaji oko ti igrokaza, moći će i Zorindom će svoju predstavu. To me zanima, suradnja tako sa institucijama karlovačkim, vjerujem da je dobra. Dobra, odlična. Dakle, suradnja sa Zorindom za predstavu smiješna povijest karlovačke, smiješne scene karlovačke povijesti. Mm-hmm. Uglavnom, taj dan odlučili smo, inače svake godine imamo 2 dana pa nam se program razvodni. Aha. Ove godine smo odlučili sve sadržaje staviti u jedan dan. Naravno, naši prijatelji iz Slovenije, iz Žužemberga, iz grada Viteški. Lijepo da smo ispomenuli. Tako je, Viteški red Jurija Turjaškog, oni obavezno dolaze. Svake godine. Pa naš sajam je međunarodni. Da. Pa Bože, naravno. Moj, mislim, što se sravimo to izreći. Odlično. No, ono što mi isto, što vjerujem da je vama važno, mnogi su vam ipak dali podršku, nećete zaboraviti se zahvaliti. Naravno, neću se zaboraviti zahvaliti gradu Karlovcu, koji je pokrovitelj sajma vlastelinstva Dubovac, ne samo ove godine, nego i svake godine. Zatim sponzoru turističkoj zajednici grada Karlovca i Hrvatskoj turističkoj zajednici i natječaju zajedno za bolji Karlovac i Karlovačku županiju. Vjerujem da bi i, ajmo reći, donacija nekog privatnika uvijek dobro došla za ovakve manifestacije, jer na vama vidim jedan prekrasan kostim, a to sve košta. To sve košta i ulažemo svake godine nešto pomalo koliko možemo. Ili u kostime, ili u tu našu opremu koju koristimo za sajam vlastelinstva, bubnjeve, imamo klade za mučenje ljudi. Evo, ususret ove emisije pitali su me dubovački streličari i sajam, toliko su atraktivni, idu po drugim gradovima. Gdje se zapelo, će li ove godine strelci biti na Starom gradu? Eto, nažalost, imamo mačevanje i mačevaoce, ali streličare nećemo imati,
seličari imaju baš u to doba druge obaveze. Da, oni imaju stvarno velike obveze, da. I stvarno su veliki posao napravili i vjerujem da će u budućnosti se i oni vratiti i priključiti sajmu, što je sasvim logično. Evo, za sam kraj moramo još jedan put službeno pozvati, objasniti. Je, sve u jednom danu, ali sve se dešava u mjesecu svibnju. Objasnimo za kraj i poziv, evo još jedan put kontakt brojeve bi molio Nela za sam kraj emisije. Evo, pozivam sve obrtnike koji izrađuju autentične proizvode da dođu na sajam vlastelistva Dubovac. Mjesto za prodaju im je besplatno. Dakle, neka pokažu svoje autentične proizvode. 23. svibnja je glavni dan sajma vlastelistva Dubovac. Taj dan nazivamo sajmena događanja, a ostalo su radionice za predškolsku i školsku djecu. Dakle, kogod želi, neka se najavi na broj mobitela 095-908-6355 ili na mail nela.zovko5@h-1.hr. Ono što je isto bitno naglasiti, sajam, ulaznice za sajam nema. Naravno, mi smo i lani dobivali mnoge pohvale što se nismo komercijalizirali kao manifestacija. Jednako tako neće biti ni ulaz u Stari grad Dubovac. Jednako ono što bude. Tako. Evo, to je djeca koja dolaze na naše radionice ne plaćaju ulaz u Stari grad Dubovac. Više nego lijepe i korisne informacije. Hvala lijepo na gostovanju u emisiji i pozivamo naravno sve Karlovčane, sve ljude dobre volje na sajam vlastelistva 2015. Nela, hvala lijepo na dolasku. Hvala vama što ste me pozvali. Molim lijepo. Ova emisija je sufinancirana od strane Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Trend Radio. Najbolji gradski zvuk.